Evo nam starta druge jače skupine na 400 metara sa preponama. Vidjet ćemo sada kako prva napada, tamo Ljurić, ali dobro trče ovdje i Šimučić, Zelanto, tu su još Parkaš, Banović i Tomić. Ljurić tamo prva preskače, 200 metara do cilja, ali preskače tamo i Ida Šimučić, Križevci, sada tamo poravnate i sada posunite 130 metara. Jurić nešto napred, Valentina Jurić koja trči u stazi 3. Tamo za treće mjesto Banović i Haber, ali sada pojačava Jurić, ide Haber, Marina Banović, ovdje također u borbi, a Valentina Jurić će biti pobjednica ove druge skupine i bit će to na razini njenog najboljeg rezultata. 59-48, evo samo 900 tinki slabije od njenog najboljeg ovogodišnjeg rezultata, ali